Pa ja ne znam jesu li razlog nekakve predizborne igrice, ja to ne mogu znati. Ono što znam je kakvu bi politiku Hrvatska trebala voditi prema Srbiji. Ta politika bi trebala biti čvrsta, trebala bi biti promišljena i trebala bi voditi računa o tome da Srbija ne ispunjava svoje obveze koje je preuzela. Nažalost, povjerenstvo koje treba pratiti provedbu mjerila iz poglavlja 23, dakle u ovom pristupu Srbije prema Europskoj uniji se uopće ne sastaje, a to je važeće povjerenstvo na temelju važeće odluke vlade i time zapravo Plenković, možemo slobodno reći, popušta Srbiji, a sad je li ovaj potez posljedica toga da Vučiću je potrebno nešto tako za unutrašnje stvari u Srbiji i moguće izbore, to ne mogu znati, ali svakako mi moramo staviti Srbiju tamo gdje joj je mjesto, trebamo inzistirati i na plaćanju ratne odštete, na procesuiranju ratnih zločina, na pronalasku naših nestalih i to je jedino što Hrvatska treba voditi, ozbiljnu, odgovornu politiku, ne dizati tenzije uoči izbora, nego imati točno ono, dakle, popis stvari koje tražimo od Srbije i inzistirati da se to ispuni. Pa ja mislim da bi se trebalo čvršće reagirati, ali zbog ovih stvari o kojima sam govorio, koje su puno važnije, o samom ovom konkretnom slučaju nemam dovoljno informacija, ne znam što je posrijedi, tako da bi pričekao s tim, ali mislim da se Hrvatska treba puno čvršće postaviti prema Srbiji zbog ovih stvari o kojima sam govorio. Što kažete na ove spekulacije o špijunažu? Pa moguće da su lažne optužbe od strane srbijanskih vlasti, ne znam, tako da ne bi komentirao. Ali nisam baš zadovoljan općenito sa našim vodstvom našeg veleposlanstva u Srbiji i mislim da su onim sukobom sa predstavnicima Hrvata, dakle, u Srbiji pokazali da nisu dorasli funkciji, dakle, mislim na gospodina Biševića. Tako da, što je ovdje u konkretnom slučaju ne mogu komentirati jer nemam nikakvih informacija. Možete